Ovdje studira 250 studenata, lani ih se upisalo 40, a ove akademske godine očekuju dvostruko više brucoša. Vjeruju kako će ih privući novi programi poput kratkog studija Politehnike koji kreće ove, te informatičke tehnologije u industriji koji kreće sljedeće godine. Jedan naš student, bili smo na radiju, pa su ga pitali zašto si upisao Politehniku, pa je rekao da je upisao Politehniku jer je čuo da se tu zapošljavaju studenti još dok studiraju. Možda i je, tako da, ali mislim lijepo zvuči, evo, tako da naše studente traže firme još dok su na završnoj godini. Osnivač Politehnike Istarska je županija. Da ovdje stasaju studenti koji će po završetku studija biti konkurentniji na globalnom tržištu, potvrđuje istarski župan. Studenti koji ovdje uče, studiraju, brzo pronalaze put u gospodarstvu. Mi ćemo još, da tako kažem, podebljati namjenske stipendije za one studentice i studente koji upravo Politehniku upišu. Aktualizirano je ovdje pitanje praktičnih primjenjivih znanja koje traži nikad zahtjevnije tržište rada. Politehnika je već od prvog dana shvatila da treba koncipirati jedan program koji čini kompletnu ličnost kada se jedan stručnjak pojavi na tržištu. To znači da mora imati kompetentna tehnička znanja, znanja iz poslovne ekonomike, menadžmenta i informatike. Sutra u 11 sati na Pulskoj Politehnici možete poslušati predavanje Racionalna uporaba električne energije u novim uvjetima. No, zbog povećanog interesa studenata, sutra će se od 10.30 do podne vršiti i predbilježbe. Njima maturanti i ostali potencijalni studenti uz povoljne financijske uvjete mogu osigurati svoje mjesto na studiju. Sljedeći je termin 24. travnja.